U posljednje vrijeme, otkad je Bitenzor Tao bio u korekciji cijene, počeo sam dobivati upite što misliš o Tao, jesi li promijenio mišljenje, koja su tvoja očekivanja i sl. Zato sam vam danas pripremio jednu kombinaciju zanimljivih vijesti vezanih za Tao sa predviđanjima cijene kao i moje osobno mišljenje, pa ako vam se sve to sviđa, ostanite sa mnom do kraja. Brendan Playford, suosnivač kripto projekta Masa, je nedavno rekao: kao rani kripto builder koji je prisustvovao Ethereum ICO u 2014. Bitenzor me podsjeća na Ethereum ekosustav 2017. Iako je Bitenzor Tao u svojim ranim danima, ima potencijal da prestigne Ethereumov rast potaknut ekspanzijom decentralizirane umjetne inteligencije. No zašto je nama njegovo viđenje toliko važno? Zato jer Masa postaje dio Bitenzor ekosustava postavši Bitenzor subnet iliti podmreža. No to nije sve. Masa postaje prvi token u Bitenzor subnet ekosustavu gdje će sudionici na mreži moći dobivati nagradu u dva tokena, to jest Masa i Tao. Masa kao decentralizirana AI mreža je podržana od Digital Currency Group, Anagram, Animoca, Binance i Hashkey. Znamo također da je i Digital Currency Group preko svoje tvrtke kćeri Foundry supporter Bitenzora koji je ujedno i subnet i validator na Bitenzor mreži. Ono što je još zanimljivo kod projekta Masa da je u protekle 2 godine, dakle token je nov, projekt postoji duže, narastao na preko 100 developera i preko 1,6 milijuna sudionika na mreži. Budući da je Masa sad Bitenzor subnet, ujedno se i povećava broj Bitenzor developera za navedeni broj, što bi samo još moglo naravno dodatno koristiti Bitenzoru kao i cijelom ekosustavu. Budući da smo malo prije spominjali Digital Currency Group, sad ćemo se prebaciti na drugu tvrtku kćer Grayscale koji je objavio pokretanje Grayscale decentraliziranog AI fonda. Ovaj fond uključuje NEAR, Filecoin, Render, Livepeer i Tao. Makar je Tao zastupljen ovdje sa manje od 3%, ne zaboravite da je ujedno ovdje najmlađi projekt, odnosno jedini u ovom društvu koji je krenuo u ovom bulu. Tako da osobno ovo vidim kao jedan odličan početak. No može li Tao kao i Ethereum u svom prvom bulu? Prije nego nastavim, odmah želim reći da je ovo samo jedna teorija i da vjerojatno neće biti točna, ali ćemo pokušati spojiti sa nekim sličnostima kojih itekako ima. Kad bi stvarno Tao odradio kao i Ethereum 2016. na 2017. Dakle, za početak ja ću usporediti Tao sa Ethereumom 2016. godine, objasnit ću vam i zašto. Žutom okomitom isprekidanom linijom označili smo Bitcoin halving. Ethereum oko mjesec dana prije Bitcoin halvinga ostvaruje svoj novi all time high, nakon kojeg kreće u korekciju. U toj korekciji Ethereum gubi preko 70% svoje tržišne vrijednosti. U to vrijeme, kad je korekcija krenula, dogodio se i hak, no imali smo i jaki bearish divergence, gdje je cijena radila viši vrh, dok su indikatori radili niži vrh. Tao je baš kao i Ethereum dosegao svoj vrh prije halvinga i krenuo u korekciju. Dok ćemo ovo tu gledati kao jedan neprirodan rast kod listanja na Binance. Tako da realno korekcija je krenula u 3. mjesecu, opet nešto više od mjesec dana prije samog halvinga. Baš kao i Ethereum 2016. Tao je isto tako izgubio više od 70% svoje vrijednosti, čak je i hak imao u ovom periodu i to baš kao i Ethereum 2016. jedino je ovdje taj događaj označio sam kraj korekcije, dok je kod Ethereuma on označio sam početak korekcije. Naravno, pod pretpostavkom da je ovo dno. Također,
prije korekcije jaki bearish divergence, dakle cijena radi niži vrh, viši vrh, dok RSI radi viši vrh, niži vrh. Također ima još jedna zanimljivost, a to je da je i Ethereumu i Tao trebalo nešto više od 400 dana od jednog dna do novog dna. To možemo vidjeti i na čartu od Ethereuma. Dakle, dno 2015. i onda novo dno 2016. Ethereum je u vrijeme postavljanja dna u 2016. godini imao market cap približno oko 650 milijuna američkih dolara, dok je u vrhu svog prvog bula njegova tržišna kapitalizacija iznosila i preko 125 milijardi američkih dolara. Tao je kod nedavnog postavljanja novog dna imao market cap od oko 1,4 milijarde dolara, dakle malo više od duplo nego Ethereum u toj situaciji 2016. Stavio sam za probu Tao na 120 milijardi američkih dolara tržišne kapitalizacije, dakle nešto još niže nego što je Ethereum imao u vrhuncu svog prvog bula. Također sam povećao i broj Tao u opticaju na 9 milijuna, što nas dovodi onda po toj računici na više od 13.000 američkih dolara za jedan Tao. Kada bi Tao bio kao Ethereum u svom prvom bulu, vrijedio bi na kraju ovog bula preko 13.000 dolara za jedan Tao. Na kraju da vam i odgovorim još jednom na česta pitanja kako sam i obećao. Dakle, nisam ništa manje bullish za Tao nego što sam bio kada sam objavio prvi video, no bez obzira na sve, moji ciljevi se i dalje nalaze unutar cijena koje sam naveo još u ovom videu. Dakle, moj stav i moje mišljenje o Tao je danas bolje nego kad je Tao bio na 50, ali isto tako još bolje nego kad mu je cijena bila 700 dolara. Bez obzira što drugi pričali, nikad ne zaboravite na sebe i svoje ciljeve. Ako vam se svidio video, nemojte zaboraviti stisnuti like, pretplatite se na kanal ako još niste da ne propustite budući sadržaj, podržite kanal članstvom i otključajte kompletan sadržaj. Napišite mi i u komentarima što vi mislite o ovoj cijeni za Tao i koja su vaša očekivanja. Hvala na vašem vremenu i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav!